Program ruralnog razvoja Republike Hrvatske za razdoblje od 2014. do 2020. godine najznačajniji je strateški dokument za razvoj naše poljoprivrede. Prvi rezultati provođenja natječaja već su vidljivi i prva sredstva već su isplaćena korisnicima. Donosimo priču o čakovečkim linovima koji su se prijavili na natječaj mjere 4 pod mjere 4.2 potpora za ulaganja u obradu, plasiranje na tržište ili razvoj poljoprivrednih proizvoda, operaciju 4.2.1 povećanje dodane vrijednosti poljoprivrednim proizvodima. Kroz 122 godine postojanja čakovečki linovi su širili svoju djelatnost, mijenjali su organizacijske oblike i vlasnike, a sada u 21. stoljeću to je koncern koji u sastavu ima nekoliko firmi, a sama mlinska industrija je još uvijek okosnica nekakvog razvoja. 2014. cijela tvrtka imala 2050 zaposlenih, dok je sada ta brojka već prešla brojku od 2230. Veliku brigu u našem poslovanju posvećujemo kvaliteti proizvoda, razvoju našim zaposlenicima, kao i našim dobavljačima sirovina koje smatramo partnerima u cijelom procesu. U ovom trenutku na ovoj lokaciji gdje je izgrađen i prvi mlin 1893. radi mlinsko postrojenje koje ima kapacitet 200 tona prerada žitarica dnevno, odnosno to je brojka od 50.000 tona pšenice i raži godišnje. Tržište za naše mlinske proizvode su uglavnom tržište Republike Hrvatske kao i okolna tržišta Bosne i Hercegovine i Slovenije. Što se tiče programa ruralnog razvoja, mi smo se prijavili za operaciju 4.2.1 koja se zove povećavanje dodatne vrijednosti poljoprivrednim proizvodima. Taj natječaj je bio objavljen početkom ove godine, a 1.10. smo od Agencije za plaćanja u poljoprivredi dobili rješenje da nam se dodjeljuje potpora u iznosu približno 23 milijuna kuna. Mi smo na taj natječaj prijavili mlinsku opremu u vrijednosti od 7,7 milijuna eura. A ta potpora se dodjeljuje iz sredstava iz proračuna Republike Hrvatske i iz proračuna Europske unije. Ostatak investicije, to je nekih 60%, ćemo financirati vlastitim sredstvima. Rok za provedbu ove investicije je cirka 2 godine, sama investicija je iznimno zahtjevna, jer se mora zamijeniti kompletna oprema mlinskog postrojenja i čišćenje i pripremanje žitarica. Ta oprema koja se ugrađuje je najmodernija na svijetu, znači sam kapacitet će se povećati za cirka 50%, odnosno na tih 290 tona dnevno. I to će nam omogućiti da postignemo najviše standarde što se tiče i kvalitete i zdravstvene ispravnosti naših proizvoda. Kao dodatak cijelom tom postrojenju dodat će se jedna nova linija za ljuštenje i poliranje žitarica, odnosno ječma, pšenice i raži. Kapacitet te linije je 2 tone na sat.